Na današnjoj sjednici je usvojena odluka o primjeni odluke o proglašenju ulica i trgova na području Dobo Istoka. Usvojena je odluka o osnivanju zajedničkog pravobranilaštva za Čelić i Dobo Istok i odluka o raspisivanju javnog oglasa za izbor općinskog pravobranioca. Vijećnici su usvojili odluku o nacrtu strateškog plana lokalnog razvoja općine. To je jedan od najbitnijih dokumenata za razvoj svake lokalne pa i ovi naši lokalni zajednici. S obzirom da je ova strategija sveobuhvatna, bitno je da će ona ići u obliku nastavka kroz javnu raspravu gdje će svi građani naše lokalne zajednice koji budu zainteresovani moći dati određene prijedloge i sugestije na predloženi plan. Između ostalog, danas je usvojen izvještaj o realizaciji budžeta Dobo Istoka za prvih 6 mjeseci tekuće godine. Ono što je bitno naglasiti kada je u pitanju budžet, znači da je izvršenje budžeta na prihodima 52,67%, odnosno 1.933.312, a na rashodima 45%, odnosno od plana, odnosno 1.652.236 konvertibilnih maraka. Znači izvršenje na prihodima je veće za 2,67% od plana, a na rashodima je manje za 5%, te imamo za ovaj period ostvaren višak prihoda nad rashodima iznosu od 274.075 konvertibilnih maraka. Usvojena je i konačna rang lista i odluka o dodjeli stipendija studentima na osnovu koje će 15 studenata biti stipendirano.